Lošiji početak nove pčelarske godine. Zbog katastrofalnih vremenskih uvjeta ovoga ljeta pčele su ostale bez hrane. Ako pčelari hitno ne interveniraju sa šećernim sirupom, pčele sigurno neće stvoriti zimske zalihe hrane, a bez nje zajednice će sigurno propasti. Ove su interesantne. Okviri u košnicama na pčelinjaku Gorana Danka su prazni. Zato ovih dana vrijeme uglavnom provodi uz štednjak, kuhajući šećerni sirup kojim će u nedostatku meda nadomjestiti pčelama potrebnu hranu za zimu. Već hranim 2 mjeseca, faktički potrošio već 10 kila po košnici šećera. Sirup moram složiti, dnevno 55 litara sirupa otide. Vage u Varaždinskoj županiji ovoga su ljeta pokazale unos samo 5% od prosječnog prinosa nektara. Ništa bolje nije ni u drugim krajevima Hrvatske. Ova godina procjene su negdje na 10% jedne standardne godine. Kada imate proizvodnju na razini 7-8 tisuća tona meda u Hrvatskoj kao mi i sada kad svedete to na neki 10%, možete onda računati koliko će meda nedostajati u Hrvatskoj. Zbog toga je već počela dramatična bitka za spas više od 425 tisuća pčelinjih zajednica u cijeloj Hrvatskoj. Bez 1 kune prihoda od meda, pčelari hitno trebaju konkretnu novčanu pomoć. Pčelu bi praktički od današnjeg dana trebalo početi prihranjivati da bi se do 9. mjeseca, do 10.9. najkasnije završila ta prihrana. Za kupnju šećera Koprivničko-križevačka županija pčelarima je dala 300 tisuća kuna, a Varaždinska 200 tisuća kuna. Kako to nije dostatno, pčelari od ministarstva traže da se 9 milijuna kuna za tehničku pomoć preusmjeri za prihranu kako bi se pčelinje zajednice pripremile za zimu.